Dan državnosti Republike Hrvatske obilježava se u spomen na konstituiranje prvoga demokratski izabranog višestranačkog sabora 30. svibnja 1990. godine, dan kojim je hrvatskom narodu vraćen ponos i dostojanstvo. Tim povodom gospićki župnik monsignor Marinko Miličević služio je svetu misu u katedrali navještenja Blažene Djevice Marije. Nakon mise, mnogobrojna izaslanstva položila su vijence i zapalila svijeće podno spomenika poginulim hrvatskim braniteljima i civilnim žrtvama Domovinskog rata i kod biste prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana na trgu Alojzija Stepinca u Gospiću. U znak sjećanja na sve poginule branitelje koji su svoje živote utkali u slobodnu i neovisnu Hrvatsku, vijence su položili i svijeće zapalili gradonačelnik Karlo Starčević, zamjenica gradonačelnika Kristina Prša, predsjednica gradskog vijeća Ana Marija Zdunić, župan Ernest Petri, predstavnici policije te udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Riječi molitve za poginule hrvatske branitelje, civilne žrtve rata i za domovinu predvodio je gospićki župnik monsignor Marinko Miličević. Puhački orkestar grada Gospića pridružio se svečanom obilježavanju Dana državnosti mimohodom ulicama Gospića uz izvođenje prigodnih domoljubnih pjesama.